Hvaljen Isus i Marija. Dragi hrvatski branitelji, pomažite jedni druge, nemojte dozvoliti da pravi prijatelji suicid. Nije vrijedno da gubite svoje živote kad ste ih sačuvali u obrambenom Domovinskom ratu, čuvajte ih i ovom mirnom doba, nazovimo ga mirnom doba, iako nije mirno, iako nemate ona prava, iako su ukinuli prava hrvatskih branitelja velikim dijelom, prava hrvatskih branitelja djeca hrvatskih branitelja žive u Njemačkoj, Irskoj i ne znam ja kuda sve, a djeca komunista, fašista i ne znam nija kako se svi zovu, imaju mjesto u Hrvatskoj koji se još nisu ni rodili. Dakle, hrvatski branitelji, ljubimo jedan drugoga kako su se prvi kršćani ljubili, volimo jedan drugoga, pomažimo jedan drugome i borimo se, nemojmo pasti u apatiju, živit će hrvatski narod, živjela slobodna i neovisna država Hrvatska, živio hrvatski narod, Bog i Hrvati.